Stranka demokratske akcije uvijek je poklanjala veliku pažnju našim političkim aktivnostima u Republici Srpskoj. I vi vidite da na našim listama, da u rukovodstvu Stranke demokratske akcije imamo puno istaknutih kadrova iz Republike Srpske. To nemaju druge stranke. Evo, predsjednik Stranke demokratske akcije je iz Republike Srpske. Sadik Ahmetović, potpredsjednik je iz Republike Srpske. Adil Osmanović, kao potpredsjednik, također iz Republike Srpske. I evo, svi ovi ovdje kadrovi koje mi vidimo i koji su vama predstavljeni, to su sve ljudi koji imaju od maltene 20 godina iskustva u politici i znaju dobro raditi posao. Stranka demokratske akcije ima najbolje kadrove u Republici Srpskoj.